prije svega, evo da vam pročitam 16 momaka za koji sam se ja odlučio i za koje mislim da će iznijeti cijelo ovo zahtjevno ljeto, kao što je rekao glavni tajnik. Roko Rogić, Lovro Gnjidić, Ivan Ramljak, Goran Filipović, Roko Prkačin, Mario Hezonja, Toni Perković, Karlo Matković, Mateo Drežnjak, Krunoslav Simon, Dominik Mavra, Pavle Marčinković, Bojan Bogdanović, Ivica Zubac, Dario Šarić i Jaylin Smith. To je 16 momaka za koji sam se odlučio i za koji stojim. Mislim da ovi momci prije svega trenutak kakav je, mislim da baš sad treba da na neki način pokažemo taj karakter i sve ono što za sve ono što nas čeka a čeka nas dosta zahtjevnih utakmica i te predkvalifikacije. 13. kolovoza smo u Pardubicama na turniru, prva utakmica sa Bugarskom, 14. sljedeći dan sa Češkom, isto dva protivnika, mislim, po mjeri gdje ćemo ovo što smo sad malo pričali, vidjeti ko je u najboljem stanju i onda tu ubacivati igrače da probamo dignuti kroz te utakmice. 18. u Opati igramo sa Mađarskom i 20. zadnja provjera sa Slovenijom prije Poljske. To nam je zadnja utakmica prije predkvalifikacija i 28. Švicarska, tako da to je neki plan i onda kasnije idemo na, u Opati smo 2-3 dana, idemo u Milano i kreće Grčka 2. rujna u 5 sati, tako da ono što će biti najzahtevnije je izdržati tih 5 utakmica u 7 dana.